Je li ovo jedan od onih razgovora gdje koristiš plural, ali zapravo misliš samo na sebe? Ma ne, gledaj to ovako. Vodimo sjajne živote. Mladi smo, tek smo se otisnuli ili se spremamo otisnuti iz luke roditeljske ljubavi uz pomoć mlitovog vjetra akademskog školovanja. Mislimo da vodimo sjajne živote jer smo, eto, tako jednostavno odlučili. Prezrivo gledamo na prosječnog, pregaženog čovjeka. A ti možda, ali ja... pusti me da dovršim, prekidam ja. Dobro, kauboju, opušteno. Ponekad kao da zaboravljamo na mašineriju koja drobi kičme i melje meso. Zaboravljamo da su se naši roditelji jebački potrudili da izbjegnemo tu mašineriju. A da, privilegirani smo. Kužim što hoćeš reći, da. Tvrdimo kak je prosjek upao ugodan drijemež, a mi smo ti koji nikako da pokrenu nešto drugo. A kučimo se našim profinjenim umjetničkim paletama. Mislimo da nas ukus izdiže nad masom. A ako izbirljivosti prigovorimo da je pretenciozna, onda smo kapitulirali, rekla je. Slažem se, ali isto tako mislim da naša dekadencija, naša destrukcija moraju biti usmjereniji. Mi smo protiv ugnjetača i njihovih pomagača. Smijala se. Ma samo se ti smije, ali mi smo krivi za ovo sranje oko nas, a ne jebeni prosjek. Slažem se. Sjajno. A čime početi? Ja ću početi sa sobom, a to uključuje i tebe. Blago meni. Svjestan sam da sam oduvijek bio ljen za neke stvari, ali već u srednjoj školi sam obsesivno čitao, pisao, svirao i stvarao. Govorio sam, svjestan patetike, da bih inače umro. To je istina i nema veće istine od nje. Otkako sam prestao biti obsesivan oko tih stvari, počeo sam umirati. Tvrdio bih da sam beskompromisan, da sam konstantno nervozan, a provodio bih sate na internetu. Nisam pisao, jedva da sam išta čitao. Počeo sam si lagati. Da, to nije neobičajno, reći ćete, ali jedna je stvar zavaravati se, druga je stvar je biti toliko kukavica da čak ni u dnevniku, toj praznoj stranici koja ne osuđuje ni najgoreg nepokajničkog griješnika, ne biti u stanju priznati što si i što ti se događa. Ne postoji veći kukavičluk od toga. Ne postoji veći grijeh od zanemarivanja vlastitog potencijala. Nije mi trebala Judy, nije mi trebala djevojka da me spasi. Ni prijatelji, ni njihovo nemilosrdno šamaranje. Ni roditelji, ni njihova briga. Bilo bi tragično da jest, ali predivno je da sam dio svijeta gdje je nekome stalo do mene. Gdje je meni stalo do drugih i lakše ću spavati, lakše ću hodati i nastavljati s nastavljanjem zbog toga. Nisam sami, nismo sami. Ponekad je nažalost potrebna duga zima i rovovski rat da se prisjetimo toga. Mislim, znam da ne ide uvijek ovako, ali nisam tražio da budem ovdje. Nitko me ništa nije pitao. Eto me ovdje, netko me izbacio i rekao, snađi se, druže. I sad se trebam snaći jer je to, jel te, normalno? Jebote, Judy, jel ti vidiš što oni od nas traže? Oni? A oni, svijet, ne znam. Pa kako bilo što od ovoga može biti normalno? Pa, na šta misliš? Pa sa 18 godina biraš nešto u čemu poslije moraš biti stručan ako misliš imati novaca za život. A da tad si čitao lektiru i učio si napamet formule i lagao si roditeljima zašto kasniš. I to ako si imao sreće, pa ti biraj buduću struku. A ako krivo odabereš, jebi ga, 5 godina si se zabavao i sad si na burzi. Kad te zaposle, budi sretan što dobiješ i siću jer plaća više nije nešto što se podrazumijeva. Plaća je privilegija. I onda se ljudi čude što sam u zadnje vrijeme potonuo. Iskreno mislim da nisam građen za ovo. Sva ona pankerska retorika, sve one parole, jasnije su mi sad više nego ikada. I proklet bio ako dočekam zimu. Molim? Otkud sad zima? Ma čitao sam da se najviše ljudi ubije u jesen. Prije sam mislio da je jesen prigodno godišnje doba za to, znaš. Sve umire, dan je sve kraći. Sad znam da jednostavno nisu htjeli dočekati zimu. Ne, nisu zimu htjeli dočekati sami. Nema topline, ni vani, ni u tebi, ni tuđe. I sam u krevetu i zapravo ti jasno da je sunce potonulo i ne vraća se i tu su samo rupe na nebu. Stavila mi je dlan na obraz i poljubila me. Nasmiješila se. Sa mnom će ti biti toplija. I to je bilo to. Gleda me kao dijete koje otkriva nebo. Cement sa srca sastrugan sa samo nekoliko riječi, poljupcem i osmijehom. I naslage noći nenadano prestanu biti nesnose.